U lipnju 2021. godine u općini Kula Norinska potpisan je ugovor o izgradnji Centra za obuku operativnih snaga civilne zaštite te je predstavljen projekt Fire Spill. Projekt Fire Spill jedan je od 8 projekata koji provodi Dubrovačko-neretvanska županija, a ugovoren je iz prekograničnog projekta Interreg Italija-Hrvatska 2020. godine. Cilj projekta Fire Spill je povećanje kapaciteta organizacije hitnih službi u svrhu učinkovitijeg rješavanja prirodnih katastrofa i katastrofa uzrokovanih ljudskim djelovanjem. Najveći značaj projekta na području Dubrovačko-neretvanske županije je izgradnja Centra za obuku operativnih snaga civilne zaštite. Gradimo ovaj Centar za obuku operativnih snaga civilne zaštite, jedan vrlo vrijedan objekt, vrijednosti 7 milijuna kuna, koji je u velikoj, visokoj fazi dovršenosti. On će pomoći ne samo boljoj vatrogasnoj zaštiti ovdje u općini Kula Norinska gdje se događa, nego i cijelom području Neretve, budući da će to biti centar u kojem će se obučavati i vatrogasci, ali i druge snage civilne zaštite. U svibnju 2022. niz partnera projekta obišao je radove na izgradnji centra. Među njima su bili i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i ravnatelj javne ustanove RERA, koja je nositelj projekta koji okuplja 14 partnera iz Italije i Hrvatske. Projekt Fire Spill je samo nastavak do sada uspješno završenih projekata u splitsko-dalmatinskoj županiji, kao što je Holistik, kao što je Redenes, i daju jednu novu notu, a to je ova infrastrukturna nota. Javna ustanova RERA je u ovom slučaju lead partner, dakle vodeći partner od svih 14 partnera Jadranske, Hrvatske, Italijanske strane Jadranskog mora. Dakle, sa ciljem da spriječimo, odnosno smanjimo na najmoguću mjeru negativne posljedice kako za materijalnu imovinu, tako za, i za ljude koji mogu stradati u takvim okolnostima. Projekt je iznimno vrijedan. Svjedoci smo posljednjih godina sve više i više ugroza u svijetu raznih i poplava i požara i potresa, nažalost i ratnih i pandemijskih ugroza, i potrebno je dužnu pažnju posvetiti upravo takvim ugrozama. Možemo ih posvetiti na način da educiramo kadrove i na način da nabavljamo opremu i gradimo objekte. U sklopu projekta u Dubrovniku je u travnju 2022. otvorena konferencija pod nazivom Civilna zaštita i upravljanje krizama, koja je okupila više od 100 sudionika koji se bave urbanom sigurnošću i civilnom zaštitom, a teme se odnose na smanjenje štetnih posljedica od rizika kojima je izložena i Dubrovačko-neretvanska županija. Projekt je financiran iz prekograničnog programa Italija-Hrvatska i tiče se zapravo prilagodbe na klimatske promjene, reakcije na klimatske promjene i jednu našu zajedničku koordinaciju i poboljšanje žurnih službi u prekograničnom području. Evo, možemo najaviti da već pripremamo zajedničke projekte i na prekograničnom pozivu sa susjednim državama Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom. U okviru aktivnosti projekta Fire Spill održan je i program osposobljavanja članova HGSS-a s područja Dubrovačko-neretvanske županije za spašavanje u kriznim situacijama na vodi. Obuka je ovo koja zadovoljava standarde na razini Europske unije, te joj je pristupilo 30 polaznika koji će biti osposobljeni za spašavanje na brzim i divnim vodama te u poplavama, uključujući spašavanje u uvjetima slabije vidljivosti i mraka. Ovo je jedna od aktivnosti gdje operativne snage sustava civilne zaštite obučavamo za slučajeve reagiranja u poplavama ili nekakvim bujičnim poplavama. Dakle, i po procjeni rizika od velikih katastrofa, poplava je jedna od onih koje su vrlo izražene u našoj županiji, pogotovo ako uzmemo u obzir i dolinu Neretve. Znači, radili smo praktični dio koje je ova vježba prva koju ste vidjeli, to je imitacija debla nekog koji se nađe tu po rijekama našim. I to je situacija u kojoj se mogu naći sami spašavatelji. Znači, mi njih vježbamo ovdje kako da se izvuku iz neke situacije koja je za njih tu jako opasna i koja nije uopće poželjna. Jel? Tako da u nastavku ste vidjeli sljedeća vježba uzvodno gore bila isto tako nekog tipa, kad imamo mogućnost da ekipa od nekoliko spašavatelja može jednostavno to prehodati u sigurnim uvjetima i može jednostavno nekome pomoći sa lakšim ozljedama,
da se sigurno prebaci samo na suprotnu obalu. U sklopu Fire Spila na području Dubrovačko-neretvanske županije organizirane su i radionice i edukacije za djecu vezane za praćenje i prevenciju prirodnih katastrofa uz aktivno sudjelovanje stanovništva. Pa Gorska služba radi na tim programima prevencije, znači podučiti od vrtićke, školske djece do odraslih način na koji mogu to sudjelovati. Kod odraslih mi radimo edukacije, osposobljavanja. Recimo zadnje vrijeme smo imali 3 tečajeva gdje smo osposobili ljude da mogu sudjelovati kao pomoćnici u spašavanju iz poplava. Znači da osnovne principe na koji se način ponaša u tim situacijama i kako omogućiti ljudima koji su obučeniji od obične populacije kako rješavati situaciju. Najviše mi se svidjelo kako smo se mogli probati i kako smo to sve nekako mogli shvatiti uživo. Jesi li možda prskala s pištoljem? Nisam još, ali vjerujem da je super. Jesi li ti nešto naučio danas? Naučio sam kako se smanjuje rizik od prirodnih pojava koje su opasne. Kako? Naprimjer, od požara je smanjenje cigara i da spriječimo piromane. Fire Spill je Dubrovačko-neretvanskoj županiji donio niz kvalitetnih aktivnosti, radionica, konferencija i aktivnosti od kojih je svakako najznačajnija izgradnja i opremanje Centra za naprednu obuku za vatrogastvo i civilnu zaštitu koji je otvoren u prosincu 2022.